Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u Dnevnik Osječke televizije. Pogledajte što smo vam za danas pripremili. Potres jačine 6,3 po Richteru teško pogodio područje Petrinje. Podrhtavanje se osjetilo u cijeloj Republici Hrvatskoj, a uznemirilo je i brojne Osječane. 20 nezaposlenih osoba dobilo priliku pohađati edukaciju za voditelja EU projekata, potpisan ugovor između županije i ekonomskog fakulteta. Kroz novi projekt općine Punitovci starijim će se sugrađanima pružiti provođenje slobodnog vremena u posebno uređenim prostorijama. Snažan potres jačine 6,3 po Richteru pogodio je područje Petrinje oko 12:20. U kojoj ima i ozlijeđenih i, nažalost, preminulih, a nastala je velika materijalna šteta. Minutu prije njega isto područje pogodio je potres 4,2 po Richteru. Srušene su brojne kuće, cijeli je grad prun ruševina, a prizori su uistinu uznemirujući. Potres se osjetio do samog istoka zemlje, a o podrhtavanju tla je potvrđeno u cijeloj Republici Hrvatskoj, no i u susjednoj Bosni i Hercegovini i Srbiji. Dio telefonskih linija je bio i u prekidu i kod nas. Tim za spašavanje državne intervencijske postrojbe civilne zaštite Republike Hrvatske iz podružnice Osijek poslan je u pomoć Petrinji i to zajedno sa HGSS-om i vatrogascima, a propusnice su za pogođena područja ukinuta. Potres koji se osjetio doslovce na cijelom području Republike Hrvatske tresao je i Osijek. Brojni Osječani izašli su u tim trenucima iz svojih objekata na ulice. Većini je nakon prvih nekoliko sekundi bilo jasno da se radi o potresu. Osjetila sam u stanu na prvom katu, treslo mi se lampe i vrata su se počela micati sva po stanu i krevet s podrhtavanje. Šta ste pomislili u tom trenutku? Pa prvo sam pomislila da neko nešto popravlja po zgradi, ali sam brzo izašla i reagirala. Je li bilo drugih ljudi iz zgrade vani? Je, jesu, izašli su tu u centru isto. Bio sam u stanu i odjednom se stvarno sve počelo ljuljati, nekih, pa ne znam, bar jedno 20, 25, 30 sekunde, ne znam, luster i to. Pokušao sam snimiti, ali sam se splentro. Kod kuće ručao, za stolom sjedio i ručao. Što ste osjetili? Podrhtavanje, lagano, stolica mi se zatresla, jel, otišao sam kod sina u sobu, pitao njega, on je isto već krenio prema meni, pitao me da li sam i ja osjetio. Da, naravno, rekao, potres je to, nema druge. Pa uplašila sam se, naravno da jesam, mislim, jel to je u sekundi se dogodilo, a nije čovjek spreman, jel? Mada znamo šta se događa, ali evo, nekako. Ono, nije bilo svejedno, ali u relativno sam novoj zgradi, tako da koja bi trebala biti otporna na takve stvari, tako da nisam baš pretjerano paničario. Razmišljao sam, moja je sreća što je to kuća obiteljska, pa ono, mogu na brzinu pobjeći vas u slučaju najgorega. Ovi u zgradama, ne znam, zaista, gadna situacija. Pa izašla sam van, jel to trenutno sam se zatekla, ali izašla sam van i čekala sam šta će se dogoditi. Nekoliko sekundi nakon događanja putem sustava ranog upozoravanja potvrda o potresu stigla je u Osječki ured civilne zaštite. Iza 12 sati osjetio se iznimno jak potres, znači osjetio se na području cijele Republike Hrvatske, a i šire, tako da je aktiviran odmah sustav ranog upozoravanja. Seizmološke službe poslali su u naš operativni centar civilne zaštite zaštite informaciju o tom potresu koji je, znači, prosjeđen i u županijski centar 112 ovdje u Osijeku. Potres se dogodio iza 12 sati, oko 12 sati i 20 minuta, a iza toga su uslijedila još i dalje zabilježena, znači, podrhtavanja i različitog intenziteta potresa. Znači, mogu reći, čak 18 je zabilježeno, o čemu smo dobili podatke. Uslijedili su brojni pozivi uznemirenih građana na broj 112. Zabilježeno je preko 250 poziva građana, znači iz cijele regije, svih slavonskih pet županija. U Petrinju i Sisak, kojima treba pomoć, u 17 sati otišli su vatrogasci iz Osijeka s opremom za traganje u ruševinama. Općina Podgorač poslala je 7 pripadnika civilne zaštite. Zbog brojnih upita građana iz Crvenoga križa pak javljaju da pojedinačna pomoć za sada ne treba jer se koriste robne rezerve. Osjećani će još dugo ostati pod dojmom prizora koji su danas stigli iz Petrinje. Vidio sam strašno i pogotovo
Nažalost, čuo sam da je djevojčica, odnosno dijete da je preminulo, tako da ne znam, teško je. Gledala sam na internetu i izgleda mi prestrašno. Mislim, ne znam šta bi rekla jadni ljudi, eto. Kad skroz sam gledao, dok god nisam krenio na posao, stvarno jako ružno, kao navodno da ima i mrtvih, jel, užasno. Prema procjenama seizmologa Daljna, nadamo se blaža podrhtavanja su moguća, zbog čega i Centra civilne zaštite savjetuju sljedeće. S obzirom da su najavljeni i nadalje potresi i podrhtavanja sljedećih dana, poruka je građanima da ostanemo svi pribrani, mirni, znači da se pripremimo i za nekakvo čak i jače podrhtavanje, potres, osobito ako imamo kod kuće nekoga tko je kronični bolesnik, znači da uvijek znamo da su nam na dohvat ruke neki najosnovniji lijekovi nužni za takve bolesnike. Znači za vrijeme trajanja potresa i podrhtavanja skloniti se izvan nekakvih staklenih površina ili nečega što nam se može srušiti na nas i ozlijediti nas. Kada prestane podrhtavanje, mirno izaći van iz zgrade koristeći stubište, nikako lift i ostalo. Znači izaći na neki čist prostor gdje se neće srušiti na nas nešto ili pasti nam na glavu crijep ili neko oštećenje sa zgrade. Naravno, svi prate događanja iz Petrinje i toga dijela Hrvatske i ovdje u Osijeku. Kako dan odmiče i večer se bliži, sve se češće ponavlja i ono pitanje i postavlja čak i ovdje na istoku Hrvatske, hoćemo li i kako noćas uopće mirno spavati? To sam se ja pitao, baš to, da. Kako ćemo noćas spavati? Ne znam zaista, vidjet ćemo. Mnogi će ovu noć probdjeti kako bi u mislima bili uz one građane kojima je potres u 30 sekundi zauvijek promijenio cijeli život. Iako je 2020. bila godina velikih izazova, u Vukovaru su je uspjeli zaključiti s pozitivnim rezultatima. 9,5 milijuna kuna uloženo je u gospodarstvo, a osigurane su i brojne potpore gospodarstvenicima podijeljene u 9 različitih mjera. Zbog svega su u Vukovaru usred krize uspjeli i nemoguće, a to je povećati broj zaposlenih i to za 300 više u odnosu na godinu dana ranije. Uz sve to, grad provodi i 124 projekta. 2020. počela je dobro za vukovarske poduzetnike, a osigurano je 3 milijuna kuna potpora za jačanje gospodarstva. Kroz 155 ugovora su financirano i otvaranje 32 nova trgovačka društva. Prvo što smo reagirali prema našim ugostiteljima koji su se našli u najtežoj situaciji s obzirom da su odlukom stožera bili zatvoreni, grad je raspisao javni poziv 700.000 kuna usmjerio ta sredstva na sufinanciranje režijskih troškova i troškova najma poslovnih prostora za naše ugostitelje. Isto tako, vrlo brzo su se oglasili poduzetnici koji djeluju u ostalim uslužnim djelatnostima. Grad je i tu bio spreman odgovoriti. Dakle, novi 700.000 kuna ovaj mjesec raspisano je za ostale uslužne djelatnosti koje će također moći sufinancirati svoje troškove i režijske i troškove najma prostora. 9,5 milijuna kuna uloženo je u gospodarstvo, a osigurane su i brojne potpore gospodarstvenicima podijeljene u 9 različitih mjera. Sve ove mjere, ja ću samo kratko reći, doprinijele su tome da je krajem studenog u Vukovaru bilo preko 10.300 zaposlenih, što je preko 300 više u odnosu na isti period prošle godine. I ta brojka od 10.323 zaposlenih je zapravo rekordna brojka zaposlenih u posljednjih nekoliko godina u Vukovaru. U Vukovaru se provodi 124 projekta teška 320 milijuna kuna, od čega je 250 milijuna osigurano kroz intervencijski plan. Jedan od projekata je rekonstrukcija radničkog doma u Borovu naselju, koji će nakon ulaganja 60 milijuna kuna postati dio obrazovnog sustava. Jako puno očekujemo od tog objekta, ponajprije u smislu revitalizacije kompletne gradske četvrti Borovo naselje, ali i jednog značajnog, hajmo tako reći, poguranca veleučilištu Lavoslav Ružička, koje bi trebao sa ovim projektom dobiti jednu izrazito jaku, kvalitetnu osnovu za jačanje svojih potencijala, kapaciteta kroz širenje dodatnih sadržaja, dodatnih programa proširivanja postojećih. Vukovarski vodotoranj je jedan od već realiziranih projekata koji je već pokazao opravdanost ulaganja od 46 milijuna kuna. U ovoj godini nastavljene su i brojne demografske i socijalne mjere. S obzirom da nemamo nikakvu demografsku strategiju na državnoj razini, preuzeli smo ovaj zadatak na sebe, tako da smo i proračun za 2021. godinu osigurali dodatna sredstva, odnosno povećanje od više od 100% za jednokratne naknade za novorođenu djecu, pa tako da od 2021. godine
jednokratna naknada za prvo novorođeno dijete će iznositi 2000 kuna, za drugo novorođeno dijete 3000 kuna, dok za treće svako sljedeće novorođeno dijete čak 10.000 kuna. Jedini sektor koji je osjetio značajan pad u Vukovaru je turizam. 2019. bila je godina rekordnog povećanja noćenja i broja posjetitelja, no 2020. donijela je znatno drugačiju sliku. 2020. godina najavljeno 346 uplovljavanja turističkih brodova, realizirano svega njih 14. Znači to je pad i to je ono s čim smo se suočili u ovoj godini. Kroz brojke, znači u prvih 11 mjeseci ove godine ostvareno je u dolascima 37%, a u noćenjima 34% u odnosu na prethodnu godinu. Iz Vukovarske gradske uprave stiglo je obećanje građanima Vukovara kako u 2021. planiraju ostvarenje još boljih rezultata, a time i veću kvalitetu života za sve građane. Na 42. sjednici Gradskog vijeća grada Valpova proračun za 2021. godinu nije prihvaćen, nakon što je od 17 vijećnika proračun od skoro 127 milijuna kuna podržalo samo 6 vijećnika. Vijećnici HDZ-a s koalicijskim partnerima ustvrdili su da je predloženi proračun nerealan, iako podrazumijeva realizaciju velikog broja projekata. Iako je zadnje tri godine vladajuća koalicija u Gradskom vijeću Valpova podržavala svaki predloženi proračun, ovaj za 2021. godinu jučer na sjednici vijeća nisu podržali. Prijedlog proračuna bio je blizu 127 milijuna kuna, a koji sadrži, ističe vladajuća koalicija, pomoć od 90 milijuna kuna, a 20 milijuna kuna kredita, što smatraju nerealnim. Plan u ovom proračunu je da mi dobijemo u 2021. godini 91 milijun kuna pomoći. Ako vam kažem da smo u zadnje tri godine dobili ukupno 40 milijuna kuna, znači sve ukupno za tri godine 40, plan je za iduću godinu 90, što opet apsolutno govori da je to gotovo nemoguće i neostvarivo. Vijećnici HDZ-a s koalicijskim partnerima Hrvatskom strankom umirovljenika i Nezavisnom listom Stanislava Miloševića odbili su proračun, obrazlažući kako ne žele time stopirati projekte, već načine na koji se financiraju i provode. Biciklička staza od Veliškova, od Crne staze do Veliškovaca koju gradi grad Belišće, na koju se mi trebamo nadovezati, sufinancirana je sa sredstvima sa 70%. Naša trebaju biti sa 38%. I to prijedlog našeg gradonačelnika je da avansno uzme novac, jel, i kad bude, ako kad dođu pojedina sredstva, da tad vrati bankama. To je njegov princip za sve projekte. Podsjetili su i na činjenicu da je Valpovo grad koji u Osječko-baranjskoj županiji ima najveći dug. Grad opterećuje financijska situacija. Pokazatelji su takvi da smo mi jedini grad u županiji koji trenutno ima manjak. Manjak kod nas je 11,3 milijuna kuna po zadnjim informacijama. Isto tako poduzetnicima i obrtnicima smo sa 39. dužni više od 40 milijuna kuna. Znači to su isto tako pokazatelji da je grad u iznimno teškom financijskom stanju. Prijepori vijećnika Gradskog vijeća grada Valpova i gradonačelnika Matka Šutala traju već duže vrijeme, dok istovremeno vladajuća koalicija poziva na racionalno trošenje i organiziranje novca. Pitanje je sada zašto te novac nije racionalno usmjeren. On je mogao biti usmjeren u prostor, naravno, kao što je većina novca usmjerena u to, ali daleko racionalnije, organiziranije i u suradnji sa svim sudionicima u Gradskom vijeću. To je izostalo i naravno mi smo upravo iz te činjenice, sada se donijeli odluku da primjenimo neka druga pravila. Recimo na turističku zajednicu u 2020. godini mi smo utrošili 724 tisuće kuna, znači u godini koja je bila COVID godina gdje nije bilo ni turizma ni turista, 724 tisuće kuna. Sada kada proračun grada Valpova za iduću godinu nije podržan niti prihvaćen, slijede nove mjere. Mi znamo da će ovo neprihvaćanje proračuna imati političke konotacije, odnosno da slijedi raspuštanje gradskog vijeća, da gradsko vijeće više neće postojati, da će u grad Valpovo doći povjerenik. Upravo nam je to intencija, jer vijećnici većine u gradskom vijeću više ne žele sudjelovati u financijskom upropaštavanju ovoga grada.
U ovakvim okolnostima teško možemo nagađati kada će se usvojiti novi proračun, a građanima Valpova kao i poduzetnicima i udrugama gradsko vijeće poručuje kako će financiranje bitnih stavki ići i dalje, bez obzira što je ističu ostvarenje ovakvog proračuna jednostavno nemoguće. Na istoku Hrvatske u posljednja 24 sata znatno je manje zaraženih nego u proteklom razdoblju, 178. 9 osoba oboljelih od COVID-19 preminulo je. Za područje Osječko-baranjske županije na koronavirus testirano je 348 uzoraka, od kojih je 69 bilo pozitivno, što je nešto manje od 20%. Na bolničkom se liječenju nalazi 185 osoba oboljelih od COVID-19 i to 146 u kliničkom bolničkom centru Osijek, od kojih je 41 na respiratoru, a u općoj županijskoj bolnici Našice hospitalizirano je 39 pacijenata s tim oboljenjem. U protekla 24 sata u KBC-u Osijek i Našičkoj bolnici preminulo je 8 COVID pozitivnih osoba u dobi od 61 do 85 godina. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednja 24 sata testirane su 194 osobe, od kojih su 23 bile pozitivne na koronavirus. Jedna osoba je preminula, priopćio je županijski stožer civilne zaštite. Trenutno je u županiji 68 osoba hospitalizirano zbog COVID-19 bolesti, dok se 179 nalazi u kućnoj izolaciji i na kućnom liječenju. Od početka epidemije ukupan broj oboljelih osoba je 7600, od kojih je 7201 osoba izliječena, a ukupno su preminule 152 osobe. Župan Ivan Anušić i dekan Ekonomskog fakulteta u Osijeku, profesor dr. Boris Crnković, potpisali su danas ugovor kojim će Osječko-baranjska županija sa 100.000 kuna sufinancirati edukaciju voditelja EU projekata koji se provodi kroz program cjeloživotnog obrazovanja. Povezujući dvije ključne gospodarske realnosti Hrvatske i cijele Europe, a to su prilagodba potrebama tržišta rada i povlačenje što više novca iz raspoloživih EU fondova, župan Osječko-baranjski i dekan Osječkog ekonomskog fakulteta potpisali su ugovor kojim će Osječko-baranjska županija sufinancirati edukaciju voditelj EU projekata koji se provodi kroz program cjeloživotnog obrazovanja. Danas svojim ugovorom potpisali smo sa Ekonomskim fakultetom, sa dekanom, profesorom doktorom znanosti gospodinom Crnkovićem, ugovor o edukaciji 20 polaznika za voditelja EU projekata. Voditelji EU projekata su nešto što je u zadnjih nekoliko godina, naravno, je više nego traženo na posebno ovdje kod nas, jer želimo i hoćemo, naravno, sudjelovati i raditi projekte kroz EU projekte, kroz fondove EU. I želimo ovu novu financijsku perspektivu koja je pred nama, a ona uskoro kreće i teška je preko 22 milijarde eura, želimo iskoristiti u onolikom obimu koliko je to maksimalno moguće. Svijet u kojem živimo, svijet je vrlo promjenjiv i vrlo se brzo događaju brojne promjene kako u gospodarstvu, tako i u sustavu obrazovanja i svjesni smo da jednom kada završimo fakultet, kada dobijemo diplomu, da tu naše obrazovanje ne prestaje, onda tu tek počinje. I drago mi je evo što županija prepoznaje da je potrebno provoditi razno razne programe cjeloživotnog obrazovanja koji pomažu ljudima da steknu nova znanja, da se dokvalificiraju, na kraju krajeva da lakše nađu posao. Posebno mi je drago dakle, što je tema ove edukacije dakle, voditelj EU projekata, jer svjesni smo i situacije u kojoj se država nalazi, dakle nakon ove teške godine koja je pogođena COVID krizom, puno nade polažemo u oporavak idućih godina, prvenstveno kroz fondove Europske unije. Riječ je dakle u duže vrijeme nezaposlenim osobama koje će se posredstvom Hrvatskog zavoda za zapošljavanje uključiti u provođenje ovog obrazovanja za voditelje EU projekata, a što je osnovni uvjet za što veće iskorištavanje raspoloživih sredstava iz fondova Europske unije. Kroz ova osposobljavanja želimo pomoći dugotrajno nezaposlenim osobama da steknu dodatna znanja i vještine koje su potrebne na tržištu rada i da se zajednički osposobe. Vrijednost ovog ugovora kojeg danas potpisujemo je 100.000 kuna. To su sredstva koja ćemo doznačiti Ekonomskom fakultetu za edukaciju, a dodatno će županija osigurati sredstva za trošak prijevoza svih polaznika kako bi polaznici u potpunosti imali besplatno osposobljavanje bez obzira u kojem dijelu županije žive i na taj način im želimo pomoći da lakše prebrode svoju nezaposlenost, da steknu nova znanja i da što prije nađu posao.
Osječko-baranjska županija ovom suradnjom samo nastavlja slijed ulaganja u obrazovanje i stručno usavršavanje svog stanovništva, posebice njegovih teže upošljivih dijelova, koje će zasigurno rezultirati većom zaposlenosti i općom gospodarskom učinkovitosti. Ovo je još jedan projekt koji Osječko-baranjska županija provodi sa ciljem stvaranja pretpostavke za lakše zapošljavanje dugotrajno nezaposlenih osoba. Zajedno sa Zavodom za zapošljavanjem definiramo koje su to potrebe na tržištu rada i onda kroz zajedničku suradnju osiguravamo financijska sredstva i dogovaramo suradnju sa institucijama koje nam mogu provesti tu edukaciju. Konkretno u tijeku nam je osposobljavanje za računovođe za mala poduzeća, također i ECDL osposobljavanje, a u prvom mjesecu ćemo završiti svu proceduru oko početka osposobljavanja za asistente u nastavi. Program učenja svih potrebnih menadžerskih vještina za voditelje EU projekata provodit će profesori i predavači s Osječkog ekonomskog fakulteta od siječnja do lipnja 2021. godine. Mala općina radišnih ljudi. Tako sebe opisuju Punitovčani. A mi bismo dodali i empatičnih ljudi jer brigu o svojim starim sumještanima preuzeli su u svoje ruke i to kroz projekt financiran u 100% iznosu sredstvima iz Europskog socijalnog fonda. Projekt je nazvan Pravo na život u zajednici starijih osoba u općini Punitovci i vrijedan je gotovo 1,5 milijuna kuna, a provodit će se ukupno 2 godine. Gospodin Mirko jedan je od ukupno 80 korisnika starijih od 65 godina s područja općine Punitovci, koji će u idućim mjesecima, a pogotovo kada to epidemiološka situacija dopusti, voditi još ugodniji život nego do sada. Što znači pomoć i njega našim starijima, to jest jedna vrsta zahvale i ljubavi za sve ono što su oni nama. Mi sada kroz ovaj projekt pokušavamo vratiti tu ljubav njima. Kroz ovaj europski projekt zaposleno je i 4 Punitovčana. Uz voditelja projekta tu su i 2 voditelja radionica te jedan asistent. Njihova zadaća bit će tijekom 2 godine osmisliti i provesti programe kojima će se podići kvaliteta života sumještana treće životne dobi. Na samom projektu su nam partneri La Karašica i udruga invalida Đakovštine. Kroz određene aktivnosti, sportske, likovne, sve ono, kažem, što ti voditelji radionica budu imali u planu i željeli, to će se jednostavno ostvarivati kroz samo to druženje, njihovo, jednostavno da im taj njihov život zapravo učinimo zanimljivijim i ljepšim. A to druženje, osim u domovima samih korisnika, organizirat će se i ovdje, u potkrovlju zgrade općine, u posebno uređenim prostorijama. Korisnici mogu doći ovdje u popodnevnim satima, pogledat TV kroz određene vrste druženja, da li je to kartanje, da li je to ručni rad, da li je to nešto i da jednostavno kažem, ti voditelji kroz sve te određene radionice budu ovdje krajnji. Realizacija 2-godišnjeg projekta već je započela, a vrijeme u kojem je u prvom planu distanciranje, a ne približavanje, voditelji projekta i radionice iskoristit će za osmišljavanje sadržaja. Sve kako bi za ovu zlatnu dob, staro normalno, u Punitovcima bilo ljepše nego ikada prije. Dok nogometaši osječkog prvoligaša koriste zasluženi zimski odmor tijekom božićnih i novogodišnjih praznika, stručno vodstvo bijelo-plavih utvrđuje detaljan raspored priprema za drugi dio natjecateljske sezone, koje će se od 4. do 16. siječnja iduće godine provoditi u Rovinju i širem istarskom okruženju. Tijekom priprema, nogometaši Osijeka odigrat će i nekoliko prijateljskih susreta u kojima će trener Nenad Bjelica uigravati momčad za nastavak prvenstva prve HNL te nastavak Kupa Hrvatske u kojem bijelo-plave očekuje četvrtfinalni susret s Rijekom. Dogovoreno je već kako će Osječani 9. siječnja igrati protiv austrijskog bundesligaša Šturma iz Graca, 15. siječnja protiv slovenskog prvoligaša Kopra te uoči samog povratka u Slavoniju 16. siječnja protiv mađarskog prvoligaša Fehervara. Prvenstvo prve HNL nastavlja se 23. siječnja.
Sutra nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme uz povremenu kišu, a lokalno i poneki pljusak. Ponajprije na krajnjem jugu, moguće i u središnjoj Hrvatskoj i zapadnoj Slavoniji. Diljem zemlje će puhati slabi i umjeren jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima bit će između 3 i 6 Celzijeva stupnjeva, a na krajnjem istoku do 8 stupnjeva. Danju se u kopnenoj Hrvatskoj očekuje od 6 do 11 Celzijevih stupnjeva. To bi bilo sve od današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje. Ostanite uz program Osječke televizije. Lijep pozdrav!